Prošle su 3 godine od kada je zaživjela građanska inicijativa. Skupina entuzijasta, mahom aktivista za čist zrak, tada s velikim intenzitetom pokušava probleme Brođana barem donekle smanjiti. Jako brzo proletilo ovo 3 godine, bilo je oštri borbi, prigovora, žalbi, molbi, dogovori razni i sa ministrima i sa gradskom upravom, gradonačelnikom, pa i na županijskoj razini par inicijativa i tako dalje, tiskovnih konferencija, okruglih stolova, pa i prosvjeda. Od rujna prošle godine građanska inicijativa, koja je do tada djelovala kao koordinacija udruga i pojedinaca u borbi za čisti zrak, uspješno je promijenila svoj pravni status, a i područje djelovanja je organizirala se kao udruga za zaštitu zraka, vode i tla, kao i prirode. Situacija nikako nije se poboljšala. Već sam spomenuo da smo imali razni sastanaka, razgovora, priopćenja i tako dalje. Nažalost, sinergija i na nivou samog grada i županije ove naše okoline nije se realizirala. Sinergija između politike, uprave i građana, civilnog sektora, faktički slabo funkcionira. Sjećam da je naslutiti kako od odmora za građansku inicijativu nema ništa, jer su prekoračenja raznih štetnih spojeva nus produkata Bosansko-Brodske rafinerije stalna pojava. I sami znate da ove godine su mjerene rekordne koncentracije i sumpor vodika, što je 30 puta iznad granične vrijednosti i nešto oko 750 mikrograma i sumpor vodika, što je rekordna, i to 2 puta iznad granične vrijednosti. I lebdeće čestice smo imali u visokoj koncentraciji u zadnjih 50-ak dana. Problemi sa rafinerijom očito se nastavljaju i dalje, jer je ANAF izvijestio kako je s naftnom industrijom Srbije Optima grupom sklopio ugovore o transportu nafte za ovu godinu. Pri tome Brođani samo gube, a čini se kako će građanska inicijativa uskoro biti daleko jača. Naša inicijativa, kako je zacrtano, preći u nekakvu drugi oblik rada, i ako ne uskoro, ali možda i do kraja godine, formirat će se zajednica za ekološke udruge za zaštitu okoliša i zaštitu prirode. Inicijativi želimo bolje sljedeće 3 godine, a možda i naše članstvo u EU napokon pomogne u borbi za čist zrak.